Autostopom je krenula iz Zagreba da stigne na ovaj protest i da vas sve podrži. Novinarka, ekološka aktivistkinja Iva Anzulović. Ziher, ok. Beograde, dobar dan! Neću dugo, jedna rečenica sama, nisam vam došla niš pričat kaj ne znate. Isto ko u Hrvatskoj, samo ustajte. Nama su išli bušiti Jadran i dan danas imamo mini hidroelektrane, imamo svoje Rio Tinte. Nemojte stati jer vi ste već pobjedili. Ja sam došla ne zbog vas koji znate sve što se događa, nego zbog onih koji danas nisu ovdje. Srpska rijeka je moja rijeka i moj problem. I to je mantra za Vučića i za vaše političare kojima se mi, da bi se nama olakšalo sa našim debilima u Hrvatskoj, smijemo da kažemo joj jebote i Srbi imaju takve. Ja vas volim. I u ruci samo imam, jer sam stjecajem okolnosti morala postati Greenpeace-ova aktivistica koja je upravo 50 godina obilježava u 9. mjesecu ove godine. Pa se vi zapitajte zašto u ovom svijetu postoji organizacija koja putuje sa 3 broda svijetom da bi spriječila nuklearna istraživanja, da bi spriječila sve ono što ste vi danas došli ovdje pokazati da želite spriječiti. Živimo u sjevernom svijetu i jedino zajedno možemo obraniti. A onda idemo se natjecati u vaterpolu ko radi bolju rakiju i do jaja. Eto. Ljubim vas koji uvijek, autostopom ću dolazit koji uvijek, ak niš drugo, da ih dignem tlak. Šta im koji kurac Hrvati imaju dolazit braniti rijeke u Srbiju. Živjela Srbija!